Gledajte, svi smo mi griješili. Svi smo mi griješili u ovom političkom životu. Ja kad gledam sad unazad, ja sam unazad 5 godina možda u političkom životu. Neke stvari bi drugčije napravio ja. Neke stvari sam pogriješio. Danas kad gledam iz perspektive, neke bi stvari drugčije napravio. Međutim, šta nikad nisam napravio? Nikad nisam, ja i moja javna riječ, čovjek biti javna riječ. Ja uvijek pozivam sve ljude da sve moje što sam ja ikad javno rekao, nek puste danas. Nek danas puste bilo kada što sam ja rekao, ja ću uvijek iza svojih riječi stajati. Međutim, moraš se ispričati da ljude koji su stajali s tobom, smatrao si ih braćom, suborcima u nekoj političkoj borbi. I vidiš, ali kaže stara narodna, daj čovjeku vlast pa ćeš vidjeti kakav je. To treba slušati stare narodne poslovice. Ko što majka ne može odustati od svog djeteta, tako mi Hrvati ne bi smjeli odustati od Hrvatske. Jedini način kako ja vidim da se može do boljitku je kroz posao, što ja i radim i zapošljavam 1000 ljudi, a drugi način koji se može pomoći je politički način i tu dajem sve od sebe da okupimo ponovo snage i da ljudima vratimo nadu. Djelovat se mora, ja sam čovjek od djela i dok god sam živ ja ću se boriti na svaki mogući način, što poslovno, što politički, što životno, obiteljski, da napravimo jednu prosperitetnu, pravu državu nama Hrvatsku.